Poštovani gledatelji, postoje kolege književnici i književnice s kojima je užitak uvijek raditi, koji su puni znanja, koji su vehementni, koji su radoznali, koji su prije svega marljivi i rado ih ugošćujem. Jedan od takvih gostio je Nevenka Nekić. Ovdje imam cijeli popis njezinih radova, njezinog životopisa koje neću ponavljati jer to sam već nekoliko puta rekao. Ali ono zbog čega sam ju pozvao su tri njezine zadnje knjige u kojima je sabrala svoja kritička razmišljanja o velikom broju životnih tema. Ona me inspirira i time što pokazuje kako književnik nikada ne baca koplje u trnje. On ostaje otvorenih očiju dok je živ. I Nevenka Nekić promatra svim svojim senzorima sve aspekte našeg života. I kulturu, i znanost, i glazbo, i slikarstvo, i o svemu daje sud i piše. I uvijek se pitam za takve tekstove treba i gledati, i pisati, imati priručnu literaturu i široko znanje, konačno vremen, a i zdravlje baš nije najbolje. Hvala Bogu, Nevenka nekako za sada u tome uspjeva i sretni smo što ju imamo. Kolegice Nekić, morao sam ovo kazati, znam da ne volite takve pohvale, ali došao sam zbog mlađih kolega koje ponekad, ja sam čuo, kažu, ja nemam vremena, nikad nemaju vremena. Vi od nekud imate vremena za sve, za tolike knjige, za toliko teme koje nisu poetski kroki, nego zahtijevaju imati biblioteku, slušati, gledati, promatrati, putovati itd. Kako to objašnjavate? Pa mislim da od najranijih dana kad uzmete moje zvanje, jer zvanje profesora je zvanje, ne samo zanimanje, jel? Nego jedna velika i široka ljubavna ploha, onda uočite da oni učenici koji su vrlo znatiželjni i koji žele spoznati različite prostore u svijetu koji ih okružuje, kasnije i budu dobri u svome zvanju ili zanimanju, već prema tome. Tako mi se čini da je to mene isto na sličan način obdario Bog nekakvim zanimanjima. Možda proizlazi i ovo što ste rekli, raznolikost iz toga što jesam čitav svoj život čitala raznoliku literaturu, a nećete vjerovati, prvih jedno 20 godina jako su me zanimale, kad sam već naravno znala čitati i poimati svijet, fizika, matematika, astronomija i arheologija. I to sam željela i studirati. I fizika i matematika su bila moj odabir. Međutim, život je potekao drugačije. Ali dobro, nemojmo sada o tome. Mi smo se evo danas ovdje sastali razgovarati o jednoj najnovijoj knjizi koja je, eto, u 2 godine ove korone, 4 knjige sam, što starijih tekstova, da se razumijemo, nitko nije. To treba podvući kako se u vrijeme korone nije besposličarilo i bilo u depresiji. Ne, zbog čega? Čuvaš se, čuvaš druge, budeš normalan i pišeš, ili svaki radi što može. Dakle, ja sam nastojala sabrati stare tekstove koji nisu bili objedinjeni u jednoj knjizi. Naravno da ja nisam uspjela u toj knjizi objediniti sve ono što sam ja napisala od 2007. do 2019. To je 13 godina jednoga rada mimo romana, pripovjedaka i drugih oblika koje sam književnih pisala. Samo sam one, mislim, najvažnije koje su nešto predstavljali u mome životu. Inače, ja moram spomenuti prije nego išta reknemo da je ova knjiga Ogledi kritike i polemike, koja je sad ovdje na stolu, evo tu je sa mojim portretom, autoportretom koji je nastao na dan pada Vukovara. Dakle, tada sam slikala taj autoportret 18. dana
mjeseca studenoga 1991. On je sad dospio na tu naslovnicu ove knjige Ogleda, kritika i polemika, koja je po redu treća što se tiče sadržaja tih različitih, nazovimo ih pabirci, ne znam kako bi sve nazvala, ni za jednu knjigu koja od 2010. koja ima 600 strana i za sve tri zajedno, koje bi u zbroju imale preko 1200 strana, nikada nisam mogla dobiti od ministarstva nikakav. To je jedna tema velika, posebno za sebe. To je velika tema. Ja bih voljela, kad bi se moglo, da sjedne ovdje netko s nama treći koji tamo određuje kome će što dotirati i davati. Ja, eto, snalazim se. Uvijek ima dobrih ljudi. Uvijek ima, što je dokaz i na Laudato televiziji. Hvala Bogu. Da uvijek ima dobrih ljudi koji shvate značaj ovog našeg malog, partikularnog dijelića hrvatske kulture, hrvatskoga pogleda na književna ostvarenja, filmska ostvarenja, likovna, kazališna i glazbena. Smijem se zaustaviti dok ne zaboravim. Apropo, vi ste uputili pismo jedno radio televiziji koje je odjeknulo, ja sam ga čitao, ne znam da li je to prva varijanta ili druga, na pojednom portalu, u kojem ste obznanili da niz vaših filmova u kojima o povijesnim temama pišete bez ideoloških premisa, naprosto su u bunkeru, kako se kaže. Bez ikakvog razloga, osim ako nije razlog, ličnost autorice. Uputila sam pismo glavnom uredniku ili urednici, jer nisam sigurna nikada tko je to. Dakle, na dokumentarnom programu pri Hrvatskoj radioteleviziji, u kojem sam vrlo pristojno, vrlo skromno, kao što mislim da i treba učiniti, jer ima puno boljih od mene u tom području, priopćila da sam snimila 22 filma u njihovoj produkciji i smatram da ne zaslužuju da leže u njihovom podrumu, tim više što se 11 filmova od toga Povijest ženskim rukopisom odnosi na ličnosti osobe iz naše hrvatske prošlosti o kojima nikada nisu snimljeni tako cjeloviti filmovi koji od rođenja pa do rada i eventualno kraja života prikazuju njihov prinos hrvatskoj kulturi i baštini. Prema tome, ja pitam i molim ga da mi odvrati da tih 22 filma nekako ili stave u pogon ili nekako me obavijeste zašto se ne prikazuju, bilo bi danas, ja mislim, velikih interesa oko tih filmova, kao što postoji zanimanje za osobe o kojima govorim, a o kojima recimo ponegdje o nekima ili o nekim događajima nije nikada nitko snimio suvislu priču. Tim više što to nisu dugački filmovi koji bi narušili program, nego su to filmovi od pola sata i smatram da bi se oni zaista trebali prikazati. Nisam dobila odgovor. I mene zanima i javnost koji će biti odgovor. Mislim da neće biti odgovora, a mi ćemo i dalje nastojati otkrivati. Time nam se nameće drugo pitanje, pa možda i ciklus. Književnost i politika, odnos književnika prema političnim zbivanjima. Gdje on može ulaziti u politiku, a da ne bude političar sa svim pozitivnim i negativnim konotacijama, nego da bude savjest književna? Ja se uvijek trudim nekako biti ta savjest. Čini mi se da je zadaća naša, o tome smo već, čini mi se, i govorili u nekoj emisiji, biti savjest ovoga društva i ne samo ovoga, nego i onog budućeg društva. Ta moja prgava crta, jer morate biti malo prgavi, malo zainteresirani na jedan strastveni način, meni se bar čini da to ja
imam u sebi. Ostvarila sam u suradnji sa portalom Hrvatskog kulturnog vijeća i jako sam im zahvalna da me kao povremenu suradnicu objavljuju. I ovdje ima od 300 i neke do 500 te strane, oko 200 strana tih priloga koji su bili objavljeni. To je skoro samostalna knjiga moguća. Da, moguća je samostalna knjiga, tim više što je iza toga još za ove protekle dvije godine izašlo dosta na Hrvatskom kulturnom vijeću, na njihovom portalu. Ja se ovdje osvrćem upravo u tom dijelu ove moje knjige. Usvrćem se sa jednim širokim političkim, društvenim u najširem smislu, zatim osobnim, religioznim, sociološkim, filozofskim i povijesnim, dakako, sadržajima, na ratnim, što također spada dakako u povijest, osvrćem se na sve što se zbiva ovoga trenutka, uvijek je poticaj ono što se dogodilo. Ovo što se sada strašno dogodilo sa djecom u zadnje vrijeme, ja sam popratila jednim vrlo strašnim tekstom 2017. kad su dvije žene i jedan muškarac s njima ubili malog Denisa, čini mi se, u Puli. Da. Tu ima unutra moj prilog, zove se Moj Denis. Ja neću o tome govoriti, to bi bilo previše za mene večeras. Dakle, želim na neki način reći da sve što ima u sebi problem, ne samo ad personam, nego za cijeli moj hrvatski narod, koji svakako živi skupa sa mnom u jednom zadanom trenutku u kojem mi ne možemo mirno promatrati sve što se zbiva, nego moramo uzeti i riječ u tome. Jer ja ne mogu uzeti ni mač, niti pušku, niti mogu zauzeti političko mjesto, jer nisam nikad ni željela zauzeti nikakvo političko mjesto, ali nikada nisam napuštala mjesto svoje, a to je profesor, a to je književnik koji mora odgojiti svoje učenike, ili u ovom slučaju ja si utvaram da kad se meni netko javi na tom portalu svojom lijepom rečenicom i zahvali mi na onome što sam napisala, ja mislim da sam učinila dosta kao čovjek i činim i dalje. Prema tome, nikako ne bih pristala da prestanem biti dio toga našega javnoga, čak unatoč mojoj totalnoj averziji prema tehnici. Ne smijem sve reći šta ne znam. A sad se nameće pitanje, neizbježno u ovom trenutku, a izvan nije u knjizi još uvijek. Dakle, ovih dana u Srbiji su objavili udžbenik u kojem tumače da hrvatski jezik ne postoji. Dakle, najprije ne postoje Hrvati Bunjevci kao Hrvati. Sada moramo reagirati kao književnici i kazati tome bi trebalo biti kraj. Već jednom. Što se toga tiče, nisam pročitala taj podatak, ali je poznat mi je iz jednog općeg stava koji prevladava, dakako, ne samo u Srbiji, nego i, nažalost, u Hrvatskoj. Zašto se čudimo da to netko u Srbiji piše, ako imamo vlastite janjičare koji to čine vrlo uspješno? A koliko ja znam kao profesor povijesti, ne čini mi se da je u prošlosti ili sadašnjosti bilo što se ovakvoga činilo, a da nije bilo honorirano. Dakle, netko za honorar piše knjigu o tome da hrvatski jezik ne postoji. I tu knjigu financira, recimo, naše Ministarstvo kulture. Mislim da me može sad opet tužiti kao što su me tužili za sukob interesa, u kojem ja naravno nemam nikakav udio,
niti želim imati. Moji su sukobi interesa jedino ideološki. I na to imam puno pravo kao građanin ove zemlje. I zato i pišem na tom portalu, a zato i pišem ove druge noticije koje su ovdje izašle od književnih i svih ostalih, a naročito se brinem o tome da izvučem ono što je tradicionalno bilo temeljem dobre, humane, kršćanske, pravedničke baštine hrvatskog naroda. I zato mi je žao i za tih ležećih filmova i za to da ja ovu knjigu ne mogu nigdje kao sama negdje prodavati i tako dalje. Tim više što sam našla na portalu našega ministarstva i rečenicu Ministarstva kulture da bi privatna prijava, ja sad skraćujem to, na poziv prijavljivanja za dotaciju, je li, bila među u rubrici neprihvatljive prijave. Znači, kao privatna fizička osoba ne mogu ništa učiniti, a budući da nisam poduzeće, a još manje preduzeće, da, onda ja na sreću uvijek se nađe netko, ja se snađem da bude neki donator koji ima osjećaja i za ljepotu i za hrvatsku kulturu. I to me spašava. Tako da knjige izlaze kao da se uvijek pojavi neki dobri duh. U svim tim mojim pokušajima svakako da se osvrćem naročito u ovim polemikama o tome što je i gdje je, na primjer, mrtvi u podzemlju Zagreba. Ja tu 18. godine pišem... To je strašna početnim... tema. To je strašna tema. Ja se ne bavim istraživačkim novinarstvom i ne mogu se pohvaliti da sam ja sad sudjelovala oko toga i da sam pročitala tisuće i tisuće stranica oko toga, ali dobivši podatke da se otvorila neka jama tu gore u Gračanima iznad nas, ne znam, desno, lijevo, možda sjedimo nad njom, ja ni to ne znam, i unutra su dječaci iz škole. Kolektivna grobnica. Kolektivna grobnica. Naravno da ću se ja oglasiti. Jer sama činjenica da netko ubija djecu, kao što je to sinoć izvanredno rekao naš kolega Boštjan, dakle, doktor znanosti iz Slovenije koji je bio gost kod Nade Prkačin, kolegice, novinarke, Laudato televizije, on je rekao jednu prekrasnu rečenicu da je to, on nije više mogao smoći ni jedan jači izraz od izraza ludilo. Od izraza ludilo. Iako ja mislim da to nije samo ludilo, da je to, čim mu dodaš riječ programirano, onda to postaje zločin koji se ne da uopće mjeriti. Naravno da tu spada, ne znam, i moj tekst Hudojamska predstava, Jean-Michel Nicolier, Otvoreno pismo Predragu Peđi Mišiću, General Praljak za dvije Kolegice, knjige su sjajni tekstovi. Ajde, Otvoreno pismo Predragu Mišiću. Budite ljubazni, nemamo, ali spomenimo ga. Spomenimo tog zanimljivog čovjeka. Nastupili smo zajedno u Vukovaru. Čovjek koji je, dakle, po nacionalnosti Srbin, jedan čestiti čovjek, smiren, tolerantan, obrazovan, koji je nastupio sa vrlo decentnim svojim govorom u Vukovaru kad smo imali svoj nastup. I tada sam ga prvi puta upoznala, iako sam znala za njegovu sudbinu kao branitelja u hrvatskoj vojsci za vrijeme agresije. Duboko treba poštivati takav stav, takvu odluku i takvu strast za pravdom kojeg će on protiv svojih sunarodnjaka morati učiniti u sebi
ugasiti sve drugo osim te potrebe za istinom, pravdom i dobrotom. To je u njemu prevladalo sve efemerije ovoga života. I zato smatram da je zaslužio ovaj moj mali prilog ovdje kad vrijed, se pojavio. Mali, ali vrijedan i antologijski. Ja ne mogu preskočiti to. Naravno da sam pisala i o drugim stvarima kao što su olovni grad, znači Blajburg. Ali ne ljutite se, u pravdoljubivosti vi niste poštedili recimo kardinala Rivelija. Premda se radi o knezu naše crkve. Gledajte, to je knjiga Jurija Batelje, monsignora Jurija Batelje, koji je napisao mnoštvo knjiga. Mnoštvo, da. Vodeći ovu proceduru oko blaženstva i kanonizacije, da se naš Alojzije Stepinac proglasi svetim. To što mi imamo sada, vidite, političku jednu oporbu u tome, to prelazi granice crkve. Mi ne možemo reći da se radi sad ovdje samo o crkvenim pitanjima, niti govora. Mi smo svi dionici toga. Dionici smo. Naravno. I ako nas ne boli činjenica da se čovjeka koji je otrovan i kojem smo nazočili kad su vadili njegove ostatke posmrtne, kad se vidjelo da je trovanje bilo dovršeno i na razudbi tijela koja je bila, i kad se o tome piše iskreno i kad se citiraju njegovi članci, kad se citiraju njegovi govori za vrijeme nezavisne države Hrvatske, nikad nije smjela postati nezavisna i nikad nije smjela postati Hrvatska, to je svima jasno. Bez obzira kakva bila, da su je anđeli rajski stvarali, ona nije smjela postojati. To je mišljenje nekoga i danas. Ja ne mogu onda ne odgovoriti na to, tim više što sam sudjelovala kod predstavljanja te knjige na svojevrstan način, kao i kod njegovih mladenačkih pisama i tako dalje. Dakle, radi se o nečem što duboko zadire u ono najmističnije ljudsko biće. I sinoć je, opet se pozivam na kolegu, izvrsno je rekao profesor sinoć u emisiji na ovoj istoj televiziji, mi ukinemo Boga u socijalizmu i marksizmu. Mi smo ukinuli čovjeka. Da. To je dokidanje čovjeka. Ne možemo nikoga instalirati na oltar, jer iz toga samo parodija, sarkazam, ironija i bijeda ljudskoga duha može proizaći. I kad je Francuska revolucija stavila u Notre Dame onu nepriličnu damu na oltar, učinila je skarednost koja je sad završila time da su zapalili Notre Dame. Niko se baš ne vidim da baš itko silno pati, bar nisam nigdje pročitala neki da se istražilo u našem području koje je meni dostupno da se to istražilo. Dakle, ne može ništa postojati što će utjecati na onu moju bit. Imam jedan kazališni tekst koji govori o bitku. Bitak kao filozofski pojam. Heideggerovski. I sad se tu nalazi u tom mom tekstu jedan izučeni pekar koji je dobar čovjek i bio je branitelj. A nalazi se i profesor filozofije koji naravno može o tome bitku mnogo toga reći. To je jedna prekrasna ovako konfrontirana i na toj polarizaciji stvorena igra koja još nije, nažalost, izvedena. Ja se nadam da će možda biti, ako ništa, spomenut ću našu Sanju Nikčević kojoj se tekst dopao. Time ulazimo u drugo područje umjetnosti koje ste se dotaknuli u svojoj knjizi. Da. Književnost, recimo, i slikarstvo i glazba. Da.
To je velika tema, ne možemo se obraditi. Ne. Dajmo, bar, ne. Dajmo signifikantne točke. Dakle, da možda krenemo od činjenice da se književnost i naravno glazba uvijek nalaze nekako na putu koji može ljudsku dušu, um, maštu i sve ono što je zapravo apstraktno i što nas jedino i povezuje. Nas ne povezuju nikakva krvna zrnca, nego baš upravo ta jedna apstraktnost. I kad ja kažem, ne znam, jedan Dante, onda u toj mojoj apstrakciji ja se sjetim onda i stihova njegovih i te relacije koja je jednom zacrtana i nikad ne može biti zaboravljena. Zato mi je bilo jako stalo da ovdje u ovoj knjizi dadem jedan poveći osvrt i našoj Katarini Livljanić, velikoj doktorici i književnosti i glazbe na Sorboni, sada je u Švicarskoj, prešla je u Švicarsku na isti takav jedan izvanredno zahtjevan posao koji će opet objedinjavati srednjovjekovnu glazbu i ranu glazbu uopće sa tekstovljem naročito Južne Europe, dakle sredozemnim, gdje se ona iskazala u objedinjavanju teksta Judite i glazbenih motiva onoga doba. Tim više što ju je Bog obdario da ima jedan izvanredan glas kojeg je školovala kod vrsnih učitelja glazbe, profesora i u inozemstvu i doma. Prema tome, sa tim golemim znanjem književno-glazbenim, ona je, koliko ja znam, najveći naš predstavnik hrvatske baštine, upravo Juditom, koju je uspjela uprizoriti i glazbeno izvesti na jedan specifičan način. On je zapravo skeletan. Ona nema nikakve bravure, ona ne izvodi nikakve skokove, ona se ne bavi nikakvim scenografskim dosjetkama. Ona je uzela kao kamen temeljac tu harvatsku riječ, jeli, u versih harvatskih složenu, i onda ju je izgovorila da može i najveći nepoznavatelj književnosti dobiti trnce od ljubavi, snage, straha i strasti koju je unijela u te svoje izvedbe. Jako mi je drago da je ove godine bila u Zadru kao voditelj, odnosno organizator. U Svetom Donatu je to. Tako je, programa čitavog u Svetom Donatu, koji je toliko dojmljiv svojom starinom. Tu ne mislim pritom sad ove koji dolaze iz Amerike i ne znam od kuda, pa onda snimaju ako si im rekao da je iz 8. 9. stoljeća, onda je to divno. A ako ne znaju, onda nije tako divno. Ali to sad nije bitno. U tom Svetom Donatu, koji je nekako istovremeno kao Ahenska Karla Velikoga crkva, to je jedan doživljaj koji treba, to treba izvesti na način koji je upravo Katarina Livljanić to i učinila. Profesorice, nameće se pitanje, vi ste ga nametnuli, sada su preveli, smatraju da treba prevesti i preveli su Juditu na suvremeni književni standard. Ma što vi mislite o tome? Vidite, ja ću ovako odgovoriti. A ja ću svoje mišljenje kazati. Ja ću ovako odgovoriti. Oprostite na ovom malom podsmjehu. Nisam, mislim, osoba koja će sada nešto zabranjivati. Niti mogu. Smatram da svatko čini ono što misli da je najbolje za
jedan pojam koji se zove eto, ovo je moja kultura, ovo je moj narod, ovo je moja baština. Meni ne pada na um da trebam prevesti Juditu. Ja ću svaku riječ iz Judite svojem učeniku protumačiti. Svaku. Ako ne znam, ja ću kao profesor naći rječnik, jer postoje, i postoje jezikoslovci koji su ga ustanovili i ustrojili, i onda ću protumačiti ako ne zna. Ako moj unuk, koji je u prvi razred, može čitati iz Kaštel Lukšića objavljenu slikovnicu na čistoj čakavštini, koja je apsolutno naša u duši, ona jedna kamena polica na kojoj ima toliko knjiga, da, toliko ljepote, toliko Bože, plavog neba i mora. I tu sam na početku to i rekla Petru Šimunoviću, dragom čovjeku koji je to i zaslužio. Onda mislim da kad ja njemu pročitam, ma kako je bilo škuro u našim kaletama, i svi su pošli na komin zapaliti vatru i biti i tako dalje i tako dalje. On je sve preveo osim kalete, jer to je novi pojam za njega, jeli? I škuro. Sve drugo je znao odmah, jasno, iako je to bilo u čistom čakavskom dijalektu. Dakle, prevoditi naše stare spisatelje, ne, nego treba dolje ispod teksta napisati ili na kraju dati riječnik nepoznatih riječi. Kao što treba već sada za Ivanu Brlić-Mažuranić, o čemu ja i govorim u filmu kojeg ne žele prikazati ni pod koju cijenu. Ma nije ni čudo. Krleža joj je dao 6 redaka u enciklopediji i sretni smo i za to. Dakle, u svoje vrijeme. Dakle, u tome trenutku ta naša čakavica i kajkavska književnost, koja je isto imala svoje uspone u 18. stoljeću, sjajne, i mi svaki put smo u školi izvodili na kajkavskom nešto, a onda bi se pojavio neki dalmatinac koji bi govorio nešto na čakavštini. Tako da smo spajali sa standardnim što. Mislim da sam pišući o Braču, a puno sam pisala o Braču, jeste, dodirnula sam jeste to i u ovom baš prvom tekstu, kada se 2007. pokojni akademik Petar Šimunović nekako u našem prijateljskom odnosu obratio s molbom da za njegov brački zbornik, njemu posvećen, napravim jedan tekst. Naravno da sam se obradovala silno i mislim da je u njemu sva naša ljepota i sva ona snaga koju kamena Hrvatska u sebi nosi. E sad kad smo od toga, dotaknite se dakle, i slikarstva, ne bez razloga i slikara Josipa Boterija Dinija. O Josipu Boteriju Diniju, o njegovoj kćerki Ani Mariji Boteri, a izgleda i o njegovoj unuci Esteri, koja je također sad već četvrta godina likovne akademije, a i njihov stric je bio prije Joze Boterija, dakle, slikar o kojem se malo zna, zato je Josip Boteri uzeo mamin pridjevak Dini. Ja sam napisala jako puno priloga. Ovdje su samo neki. Napisala sam čitavu knjigu koja čeka da bude objavljena. Treba naći sredstva. Za Anu Mariju sam napravila. Ali dajte Boterija osvijetlite malo. On je čudo. Evo i ovdje čudo u našoj Laudato televiziji može onaj tko dođe dobiti vodstvo da pregleda
radove koje su donirali upravo iz obitelji Boteri, Josip Boteri Dini pogotovo. On ovoga časa radi jedan veličanstveni posao, a i vrlo težak i čudesan, a to je preko 100 kvadratnih metara mozaika u Karlovcu u crkvi Svetog Josipa. Nisam znao. To je, dakle, 110 kvadrata mozaik. A Josip Boteri Dini je jedan od onih naših slikara koji iz obitelji od osmero djece ono što je najljepše nosi iz djetinjstva i sva ta njegova slikarska manira prepuna uzbudljivih i vrlo energičnih razdjelnica, linija kojima... S povijesnom dubinom, tu crpi. Vezana je s povijesnom dubinom i nikada nema sliku, a da pritom ne bi na njoj, bez obzira koja je tema, bila neka mala poveznica s našom povješću hrvatskom. Ili kakva navikulica koja plovi po moru, starohrvatska neka barčica ili troplet ili komad, ne znam, lika majke iz Kosova, našega kraj Knina, majke Božje i tako dalje. Dakle, ta njegova sakralna dubina vezana je uz čitavi naš povijesni tijek i gotovo da nema značajnije crkve u Hrvatskoj, a i u inozemstvu gdje su naši iseljenici, a da nije Josip Boteri nešto učinio. Tak. Ja sam ovdje popratila neke izložbe, a ostale su u toj knjizi. Ove koje su bile od 2007. Vrijeme nam ide, pa zato pogledavam. Treba spomenuti da je vrlo dobar esej, da ne kažem odličan, napisala kao uvod vašoj knjizi Marija Rakić-Mikuljan, veliko ime naše književnosti, da ne govorim naša predsjednica Društva hrvatskih književnika koja je pokrenula demokratske procese kao nuzgred. Ona piše, čitam, ova knjiga razbija pomno izgrađenu bravu šutnje, maglu ideoloških eufemizama i proizvedenu maglu nad imenima i događajima. U tom smislu bi se moglo citirati jednu misao koja kao da je životni i profesionalni kredo ove odvažne i darovite književnice i intelektualke. Ako već ostavljaš tragove u snijegu, onda to bar učini na što većoj visini. Prekrasno. Da. Je li u pravu Marija Pejak? Marija je u svakom slučaju osoba koju treba visoko cijeniti, jer je djelovala upravo u teškim vremenima. Lako ti je biti Hrvat na Jelačić placu u 5 popodne s crnom kavicom pred Dubrovnikom. Budi ti to tamo negdje u Livnu 58. Kad ti oca osuđuju na smrt. I vode u Zenicu. Stoga mislim da ako naše zajedništvo proizlazi iz povijesnog kontinuiteta u kojem smo živjeli, a osobito mi kolege koji smo već nadomak po visokim godinama, ne baš tako malim, ja mislim da to zajedništvo koje smo prošli, bez obzira s koje strane gledano, ono ima svoje temeljne dokumentarne podatke. I najviše što me raduje, nije to što ja pišem ponekad neku sitni prilog neki za jedan krupni događaj, jer nemam više mogućnosti ni snage. Ispred mene ne stoje decenije. Ispred mene stoji možda koji dan ili godina, to ne znamo, ali svakako više ne mogu učiniti ono što sam već činila prije. Nego me osobito raduje da postoje mladi i pametni i čestiti povjesničari s kojima vrlo, vrlo rado surađujem, čitam, kao što je moj
prekrasni učenik Ante Nazor, kao što su ova kolegica Matković i tako dalje. To su, i da ne nabrajam druge, jer se možda neću ni sjetiti ovog trena, što je najčešći slučaj. To je ona nada. Jer ako ja napišem 1300 strana i niko se ne osvrne i niko ih ne pogleda. No dobro, možda baš nije nitko. Sad sam se sjetila da je profesor, kojeg neću imenovati sa Filozofskog fakulteta, ali imam podatke, zamolio me da bi njegov jedan student želio napraviti diplomski rad o mojim romanima. Imam 5 romana koji mislim da bi se mogli zaista staviti na nekakvu vagu i učiniti nekakav kritički diplomski rad bez nekih pretenzija da se sad mene uvrsti u nekakav rang Margaret Jursenar. Ali u svakom slučaju moglo bi se odvagnuti ovo valja, ovo ne valja, ako ništa drugo. Međutim, nakon što je to oduševljenje bilo jako veliko i do opisivanja nekakvih 2-3 mjeseca, odjednom je ušutjelo. Netko je vjerojatno ili profesoru ili tome studentu rekao bolje ti je da ne pišeš o tom, o toj temi. Nažalost. Prema tome, ja sam svjesna svoje momentalne ograničenosti, ne možda toliko zbog nevaljalosti mojega pisma ili mojega jezika ili mojega osvrta sa nekakve, s nekog gledišta koje se drugima ne sviđa, ali ja ne mogu uzeti onaj dio slobode sebi, ne uzeti ga, a drugi uzimaju, što bi rekao kolega Gotovac, Vlado, kad je rekao ko ste vi na sudu da vaša savjest moju savjest sudi. Ne možete vi biti iznad mene. Evo idemo kraju. Imali ste snage, još imate, radite. Nedom, opet će biti neprijatelja. Dakle, romanu, historiografskom romanu o martiriju, o ubijanju časti sestara Svetog Vinka Paulskoga, koje su toliko toga u Zagrebu, u Hrvatskoj učinile da im nikad ne možemo biti dovoljno zahvalni. To je istraživački rad i krajnje neugodan za mnoge koji su časti sestre ubijali. Da. I njihove potomke, njihove istomišljenike. Ovo upravo što ste rekli je u tijeku. Stvaramo knjigu. Upravo smo u tehničkoj doradi fotografije i ostale te dodatne elemente. Odakle energija, to treba imati živaca, snage, strpljenja, sjedenja arhivske građe. Da ne govorimo o emocionalnoj napetosti. Pa evo sad će biti 3. godina da tu knjigu radim. Još nije gotova. Svakako će biti velikih otkrića. Biće imena, biće neugodnih iznenađenja, jer ne biste vjerovali kad su čuli da mi to radimo, kad kažem mi, mislim na časne sestre milosrdnice koje s pravom žele svoje mrtve, strijeljane i bačene, neke u Jazovku, neke negdje drugdje, tada se dogodilo da za jedan grob za koji smo posve sigurni da tamo leži sestra, da se za taj grob pobrinuo očito netko koji je izvršio taj zločin, da taj grob brzo otkupi, da brzo izvadi kosti i baci na neznano mjesto i pokopa unutra nekoga koji je bio pri ruci. To smo sada doživjeli upravo nedavno. Kolegice, ne damo se, radimo dalje. Kako kaže kolegica, razbijamo šutnju i magle koje još uvijek postoje. Da. Dok nas ima, dok imamo zraka. Moram još samo reći na kraju, a zato je i dobro da je na kraju, jer se najviše pamti. Hvala Matici Hrvatskoj, ogranku Matice Hrvatske iz Nove Gradiške, koja je našla snage i mogućnosti
da objavi knjigu Ogleda, kritika i polemika koje nisu izmakle ipak njenoj pozornosti i najtoplije zahvaljujem našim kolegama i prijateljima u Novoj Gradiški koji su to učinili i mi ćemo upravo 12. ovog mjeseca poći u Novu Gradišku konačno po regulama ovog našeg epidemijskog programa predstaviti ovu knjigu koju smo sada ovako... Naslužena čast i ogranku Matice Hrvatske u Gradiški. Poštovani gledatelji, Nevenka Nekić, vrlo vehementno, snažno, racionalno, emocionalno, argumentirano, iznosi svoja mišljenja, borbeno i oduševljava svakoga. Ma ne morali se s njom složiti ili ne, nikoga ne može ostati ravnodušnom, a posebno nitko ne smije posumnjati u njezino rodoljublje i domoljublje koje prožima kao crvena nit, kako su govorili cjelokupno njezino djelo, ta borba za istinu, za poštenje, do krajnjih granica, bez obzira tko griješio i na koga treba uprijeti prstom. Kolegice Nekić, velika hvala, dao Bog dobro zdravlje prije svega i dug život, a pero je oštro i dalje da ne može biti oštrije. S time što zahvaljujem, i to iz dubine srca, ujedno bih htjela reći da moja nit je crveno, bijelo, plava. Lijepo ste dobro.